Poštovani gledalci televizije Bostel, evo kao smo obećali danas nalazimo se u ovom prelijepom ambijentu ovog bosansko-hercegovačkog centra u Atlanti. Dragi naši Bošnjaci, Bosanci, Hercegovci širom Sjeverne Amerike, dobrodošli u Bošnjački kulturni centar u Georgiji u Atlanti. Odmorite oči u ovoj prelijepoj sobi koja baštini kulturu Bosne i Hercegovine. Ono što bi ponaški, bosanski, bošnjački rekli, sastale se age paše. Svaki narod ima svoj identitet, svoju vjeru i kulturu, tradiciju. Ako to zaboravi, onda više nema svoju vrijednost. Ovaj centar i ovi ljudi koji žive u Atlanti, u Georgiji, sigurno znaju šta trebaju. Imaju prelijep centar koji baštini ono sve što je bošnjačko i bosansko-hercegovačko. A vi pratite našu reportažu, a mi ćemo prikazati svaki dio ove zajednice. U ovom predjelu prelijepog centra, kao što vidite ovu dužinu prelijepu hodnika, sve ove učionice, sva ova vrata, ovdje djeca održaju mektepsku nastavu i razno razna druženja. U ovom hodniku isto tako posjeduju jednu veliku conference room za sastanke odbora, a i svih drugih potreba ove zajednice. Ovdje se nastavlja još jedan hodnik na desnu stranu i isto tako ogroman centar, vrlo lijep i svaki detalj ovog centra je posebno urađen rukom Bošnjaka, Bosanca i Hercegovca. I evo vidite ove prelijepe slike koje se šalju širom Sjeverne Amerike i širom ovog malog Dunjaluka. Ovi vrijedni ljudi napravili su nešto neopisivo. Ovo je samo jedan od dio prelijepog centra u ovom dijelu, ovdje u ovoj velikoj prelijepoj sali se okupljaju kako stariji, tako i mlađi. Omladna se druži, pravi se igranke i sjela, ovdje se druži kulturno-umjetničko društvo, ovdje se druži omladina i budućnost ovog centra. Prelijepo je, malo je ljudi sigurno u Sjevernoj Americi koji imaju mogućnost da imaju ovakav centar, ali bilo bi lijepo ugledati se na ovakvu pozitivan primjer i ovakvu nešto da ima svaka zajednica, bošnjačka zajednica u Sjevernoj Americi. Evo ovako, ja ću samo da vam malo pojasnim vezano za ove naše blokate što se nalazi donatori, vakufi, donatori niži dole. Ovaj srednji dio su vakufi koji su dali od 3 pa do 50-100 hiljada dolara, a ovo su vakufi koji su dali, znači u iznosu sredstvima do niži dio sredstava, novčani sredstava, a među njima se nalaze i mnogi vakufi, veći vakufi koji su doprinosom svojim radom i trudom doprinijeli ovoj zajednici možda i 100.000 dolara da su doprinijeli kroz svoj rad, svoj trud i svoje zalaganje ovdje u izgradnji ovog objekta i organizaciji i svemu drugome. Jedan lijep primjer kako će ljudi koji su dali svoj doprinos na bilo koji način, da li novčanim sredstvima, da li svojim radom, živjeti vječno u ovom bošnjačkom i bosansko-hercegovačkom centru u Atlanti. Na ovdje, na ovoj tabli će naći se sigurno oni koji će prepoznati njihova imena. Naći se njihova djeca, njihova unučadi, praunučadi i ko zna koliko generacija od danas pa nadalje. Ove slike u ovoj spomen sobi su svjedok jednog velikog genocida, etničkog čišćenja na čitavoj teritoriji Republike Bosne i Hercegovine. Ove slike govore više od 1000 riječi. Ovdje već staje dah u grlu, ponestaje riječi, jednostavno drugi osjećaj sa prvim ulaskom, sa prvim korakom u ovu sobu. Dragi moji Bošnjaci, širom Sjeverne Amerike i čitavog svijeta,
evo vidite ovu spomen sobu koja nas podsjeća na etničko čišćenje i genocid koji je počinjen nad Bošnjacima 11. put za redom. Svi vi koji imate obraze i karaktera, svi vi koji znate šta je tu se desilo u Bosni i Hercegovini od 92. do 95. imate obavezu da svojoj djeci u vašim prostorijama napravite nešto ovako, jer ne smiju zaboraviti najnoviju istoriju stradanja Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Genocid nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini od 92. do 95. i danas traji, samo na drugi način, na razne načine, ipak se sprovodi u praksi na čitavoj teritoriji Republike Bosne i Hercegovine. I danas mi Bošnjaci koji smo preživjeli još uvijek tragamo za kostima svojih najmilijih. Od 92. do 95. svi oni su stradali samo zato što su Bošnjaci muslimani, a još i danas, 2017. godine, nismo ih pronašli sve da dobiju ponovo svoje ime i nađu svoj smiraj. Svaki dio ovog centra je stvarno prelijep, ostavlja utisak na čovjeka da ponovo poželi doći ovdje. Ovo je jedan od ulaza u centar, a s desne strane je mešdžid, a s ove lijeve strane ovdje abdestana. Evo nalazim se u najljepšoj sobi u ovom centru. Iz ove sobe dopiru najljepši mirisi i ono što svaki musafir zapamti, to jeste ukus i dobrodošlica ovih mladih Bošnjakinja koji žive i rade u Atlanti. One će nam se redom predstaviti i reći odakle dolaze iz Bosne i Hercegovine, kako i na koji način dijele ova zajednica, kako i na koji način niže ovakve uspjehe koji mogu biti za primjer svima nama, ne samo u Sjevernoj Americi, nego širom ovog malog dunjaluka, svim Bošnjacima koji su raseljeni etnički očišćeni u Bosni i Hercegovini i na kojima se ljudima desio genocid. Assalamu alaikum. Ja se zovem Leila Kudzović, inače sam iz Zenice, pa poslala sam dio džemata prije godinu dana i veoma mi je čast da budem dio ovake zajednice gdje mogu da odhranjujem i svoje dvije djevojčice da budu jako uspješne i da znaju nešto o našoj bosanskoj tradiciji, bosanskog jezika, a posebno vjere. Tako da mi je zadovoljstvo. Almedina, ja dolazim iz Rogajce, član sam ovog džemata oko 15 godina. Ja ujedno vodim i kulturno-umjetničko društvo Bosanski Zumbul i ove godine slavimo i 9 godina našeg rada u maju, tako da to je otprilike moj rad ovdje. Naravno, ja sam član udruženja žena Hedija koja uspješno radi i vodi već 6 godina u ovom džematu. Ja sam Arnesa, došla sam iz Bosne, iz Mostara prije 6 mjeseci. Nadam se da ću doprinijeti ovom udruženju i ovom mešdžidu, tako da sad za sad to je to. Evo, kao što vidite, ove vrijedne ruke još uvijek radi i pripremaju za ovu veliku svečanost koja će dešavati u ovom centru. Recite nam vaše cijenjeno ime i prezime i odakle dolazite iz Bosne i Hercegovine. Assalamu alaikum, ja sam Alisa Omeragić, dolazim iz Zenice. Tu sam u udruženju Hedija sa ženama i jako smo zadovoljni organizacijom i radom našeg džemata. Trudimo se maksimalno da pomognemo svima i koliko može. Ja sam Bahrija Muharamović iz Kiseljaka. Član sam ove zajednice već 17 godina. Član sam udruženja Hedija. Mi uvijek uspješno sve poslove obavljamo i jako sam zadovoljna našim radom. Ja se zovem Fatima Osmanbašić, ja sam iz Brčkog. Član sam zajednice 16 godina. Moja djeca vrlo rado dolaze ovdje i mi smo jedna velika familija ovdje. Nije bitno odakle dolazimo, ali mi smo vrlo blizu jednih drugih. Assalamu alaikum. Moje ime je Sanela Dono. Mislim, Džono Dono smo postali u Americi. Član sam ovog džemata već duže niz godina. Djelujemo fino, imamo folklornu sekciju, imamo hor koji ove godine slavi 20 godina postojanja, hor Bilal. Družimo se, imamo udruženje žena, ovako kad trebamo imati neke skupove ili nešto, tu smo sve, pomažemo jedna drugoj, uglavnom napredujemo. Inšala, ja se nadam da ćemo biti još bolji.
Assalamu alaikum, ja se zovem Atifa Ćefurović, iz Dervente sam, a udata sam u Veliku Kladušu, tako da je to malo izbalansirano ovdje. član sam džemata od kad džemat stvar postoji, već 20 godina slavimo ove godine, tako da ja sam toliko dugo i u Americi i da budem iskrena, biti član džemata je nekako i privilegija i čas, jer zajedno s tim nosiš dio tradicije, kulture i svega onog u stvari što jesi. Zajedno s ovim ženama i sa drugim koji trenutno nisu tu, mi činimo zajedno jednu cjelinu, jednu skupinu na koju smo sve zajedno ponosne i doprinosimo ovom džematu onoliko koliko možemo i koliko se od nas u nekim situacijama i očekuje. Sigurno je ovako javno svima vama veliko hvala, vi ste jedan veliki primjer svim Bošnjacima, ne samo u cijeloj Americi nego u čitavom svijetu. Inače mi Bošnjaci, mi smo jedan od najboljih naroda u svijetu, pa i ovaj primjer, sigurno će ova slika tako lijepo daleko otići širom ovog dunjaluka, a ovaj snimak će duže da živi od svih nas. Jednog dana će ovo možda naša djeca, unučad ili ko zna koja generacija pregledati u ovom centru da čuvate ovaj snimak i da ostane da živi dosta duže od nas i da naslijede vaš primjer kako u stvari treba da se brine o svom narodu, kao što ste rekli, kulturi, tradiciji. Mi smo već obišli vaš centar i zabilježili sobu za genocid, salu u kojoj se okupljate, vaše učionice gdje se vaša djeca ovdje edukuju, jezik, kulturu, tradiciju, vjeru, sve ono što jesu Bošnjaci. Još jednom ovako javno svima vama hvala i hvala onim majkama koje danas nisu s vama. Evo nas u društvu jednog velikog čovjeka koji je dosta svoje mladosti i dosta svog života ugradio u ovaj centar i u ovu zajednicu u Atlanti. Sad već bivši predsjednik Naile Ćubro. Selam Naile i reci nam kakav je danas osjećaj biti bivši predsjednik, a tako ponosan na svoj narod, na svoju zajednicu, na sve ove rezultate koje ste ostavili u protekli 20 godina. Alejkum selam. Osjećaj je jedinstven. Ovo sa jednom, ja mislim, u životu događa, sav trud i rad koji sam uložio i koji smo mi svi kao džematli uložili, vidi se danas tu. Tako da ne može se to opisati. To trebate da živjeti. I evo za kraj, nećemo vas više zadržavati, vidimo da ste još uvijek aktivni, radite, izvodite sve ove pripreme za sutrašnji dan. Hvala vam za sve ono što ste uložili, za naš narod, za našu zajednicu, za našu državu, za našu vjeru i za sve ono što će dugo i duže dosta živjeti od svih nas, a to je vaša zajednica i vaš centar. Amin, da dragi Allah usluša vaše riječi, da ovo nas sve nadživi, da opstane, a ja se Rusmine želim vama zahvaliti, Bostal TV-u, vama na podršci. Sami znamo i naši članovi sigurno znaju da ste tu bili uvijek s nama, bilo koja veća manifestacija, uvijek ste se odazvali, tako zahvaljujemo se Bostal televiziji, vama i vašim suradnicima.